Evo, idemo vidjeti kako nam je u Šibeniku. Lucija, kako si? Nisi Luce. Danas ćemo, dragi moji, opet o politici, jer kako kaže jedan mudar čovjek, politika treba biti sporedna profesija svakog građanina. Upravo zato je moj današnji gost predsjednik kluba vijećnika SDP-a u Županijskoj skupštini, gospodin Joško Šupe. Gospodine Joško, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, zahvaljujem na pozivu i pozdravljam sve gledatelje Dijadore TV. Gospodine Joško, za što se zalažete na Županijskoj skupštini kao predsjednik kluba vijećnika SDP-a? Pa ono što mi radimo u Županijskoj skupštini je de facto nastavak moje kampanje, gdje smo mi kroz kampanju jasno komunicirali one teme, komunalne teme, jako bitne za život svih građana naše županije, od prometne povezanosti, od ekologije. Želim tu prije svega istaknuti, znači, pitanje sanacije laguna u Kninu, ali i proglašavanje Zmajevog oka i uha prirodno zaštićenim područjima, dalje transparentnost. Dakle, da se vidi ne uvid samo u javne financije, nego u javne financije svih županijskih ustanova, svih županijskih tvrtki, ali i prilikom doniranja, odnosno podjele sredstava udrugama, da se znaju jasni kriteriji. Dakle, da vi točno znate zašto je neko dobio 100.000 kuna, a neko zašto je dobio 10.000 kuna. Govorio sam već o prometnoj povezanosti, turizam. Dakle, turizam kao u funkciji poljoprivrede, poljoprivreda u funkciji turizma, turizam koji neće pojesti stare gradske jezgre, turizam koji neće pojesti, odnosno potrošiti ono što mi imamo, a to je prostor, urbanizam, dakle da nam urbanisti budu kreatori prostora, a ne da nam kreatori prostora budu općinski načelnici i gradonačelnici. Koliko SDP broji članova ovdje u županiji i za što se oni zalažu u svojim općinama i gradovima? Pa upravo ovo o čemu sam ja govorio prije, dakle, mi to spuštamo sa županijske na lokalne razine, dakle, zalažemo se u Rogoznici, znači, inicijativa odakle je i potekla za zaštitu tih prirodnih, odnosno prirodnog resursa, po čemu je sama Rogoznica poznata. Kad me već pitate o članstvu, dakle, mislim da nije bitan broj članova. Dakle, bitno je kakve vi ljude imate. Mi imamo jednu jako dobru, mladu, potentnu ekipu ljudi u najboljim godinama. Sami ste prije rekli, dakle, da je to da oni ne žive od politike, već žive za politiku. Mi smo prošli proces revidencije članstva kroz ove unutarstranačke izbore i ono što je najbitnije, dakle, nije bilo nikakve zle krvi i dapače, evo, kao što i sami vidite, ja kao bivši predsjednik županijske organizacije i dalje sam uz tu ekipu i bit ću uz tu ekipu jer vjerujem iskreno u socijaldemokraciju. U redu, gospodine Joško, hvala vam lijepa. Hvala vama. Dragi moji, bio je to predsjednik kluba vijećnika SDP-a, gospodin Joško Šupe. Idemo sada natrag u studiju. A mi smo pozdravile Svena. Mi smo, jedva. Jedva smo ga pustili. Bilo preugodno i obećao nam je da će doći natrag ovdje u studiju, tako da bit će još prilike za razgovor s njim.